Po ko zna koji put svjedoci smo ekološkog prijestupa. Po pozivu članova Sportskog ribolovnog društva Visoko uputili smo se u mjesto Čekrekčije, gdje smo pored njih zatekli pripadnike Federalne uprave za inspekcijske poslove. U pitanju je pomor ribe. Sada izašla inspekcija federalna za vodnu zaštitu i oni će nam dati analize sad šta bude, to ćemo dobiti najvjerovatnije od njih, ako dobijemo, jer nismo nikada dobili nikakav odgovor od kad pošaljemo na analizu, ništa nisu slali. Sada ćemo vidjeti šta će uraditi. Sad se diglo malo i više, sad odakle dolazi pomor, to ćemo vidjeti. I ovo smo mi, naš odnos prema prirodi, a u konačnici prema nama samima. Ljudski nemar prouzrokovao je po ko zna koji put ekološki incident.